danas niže cijene goriva. Split se sve više uključuje u globalni trend ugošćavanja digitalnih nomada. Uspješno održan 12. Sinjski sajam sela. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. Od danas osjetno niže cijene goriva. Litra Eurosupera tako je jeftinija 70 lipa, dok je Eurodizel pojeftinio za 66 lipa. Više donosi naš kolega Matej. Vlada je na jučerašnjoj telefonskoj sjednici donijela uredbu o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata. Sukladno donesenoj uredbi, dosadašnji način izračuna najviših cijena se primjenjuje i za sljedećih 7 dana, pa se najviša cijena utvrđuje prema formuli jednako za sva maloprodajna mjesta u Republici Hrvatskoj, na temelju sedmodnevnog obračunskog razdoblja s ograničenom maržom od 65 lipa po litri za benzin i dizel, a za plavi dizel 40 lipa, priopćili su iz vlade. Na benzinskim postajama u Hrvatskoj litra Eurosupera 95 goriva iznosi 70 lipa manje u odnosu na dosadašnje cijene, što znači da litru benzina plaćamo 11 kuna i 30 lipa. Što se tiče cijene goriva vezano uz dizel, cijenu dizela plaćamo 66 lipa manje, što znači da ćemo u buduće litru goriva dizela plaćati 12 kuna i 14 lipa. Na svjetskim tržištima prošloga tjedna cijene nafte oštro su pale, spustivši se na razine od veljače ove godine pod pritiskom zabrinutosti da bi recesija u globalnom gospodarstvu dovela do pada potražnje za energentima. A ja ne vozim, nije me uopće briga. Pratite. Pa drago mi je, jedino to. Šta mislite, koliko dugo će to trajati? Neće puno, ja mislim par. Par sedmica, najduže. I šta onda slijedi? Onda slijedi gore, poskupljenje. Sve u svemu, kako je dolar pa na tržištu, znači cijena je se smanjila. Znači sad je barel 90 dolara koliko već pratim cijene. Znači cijene bi trebalo pojeftiniti. Hoće li to povezati i ostale stvari što mislite hoće li poslijediti? Mislim da neće. Znači cijene hrane i svega drugog će ostati iste, samo što će biti malo povoljnije za transport. Ne interesira me, ja ne vozim nego moj suprug i onda se on oko toga briga. Tu imate krivo, sad će sve opet ići gore bez obzira na cijene goriva. Jer moraju eure onaj postotak koji će biti, moraju to nekako pokriti. A cijene su išle gore ne toliko zbog toga što je cijena goriva išla gore, nego zbog toga što oni moraju ili su unaprijed već digli cijene da ne bi najedanput sve digli kad se uvede euro. Nismo baš toliko blentosti koliko oni misle da jesu. Pratite li cijene goriva u Hrvatskoj? Ne, hvala lijepo, nemam auto, imam svoje noge i s njima... Tako da vas to ne zanima? Ne. Cijena barela na londonskom tržištu oslabila je prošlog tjedna 8,7% na 94 dolara, dok je na američkom tržištu barel pojeftinio 9,7% na 89 dolara. Znatan pad cijena nafte nadovezao se na srpanjski pad, tijekom kojeg je barel na londonskom tržištu pojeftinio oko 4, a na američkom tržištu gotovo 7%. Cijena nafte na međunarodnim tržištima sada je na najnižoj razini od veljače ove godine. Čujte, u svakom slučaju mi je drago, a dokle će to sve skupa trajati, neizvjesno je, ali neka ide na niže. Znači mislite da se neće dugo zadržati cijene goriva? Ne znam, ja se nadam da hoće, a da li će biti, to je viša sila. A razmišljate li o alternativnim metodama vožnja bicikla ili što? Razmišljam ja i o tome, samo to više nije za mene. Da već ima neke godine tako. Ako ne, ja sam vozač, pratim gorivo svaki dan i drago mi je. Svako smanjenje cijena je dobro. Šta mislite, koliko dugoročno će se ovo zadržati? A ne znam, u nas je sve nesigurno. Ne prazniću. Danje ostalih proizvoda. Ovo će sigurno, ovo divljaju cijene, ostalih proizvoda je nemilo. Svaki dan su nove cijene u dućanu. Poteže jedno drugo. Tako je. Ej, ovo je. Mislim, lančano ovo je. Poteže jedno drugo. Ovo je strašno. Sada šta se dešava, ali... Znači, ne možemo utjecati. Moramo gledati, čekati. I šta mislite, koliko će se držati? A, jako kratko. A je li vrijeme za razmisliti o nekim drugim alternativnim metodama vožnje? Je, kako da ne. Evo, kupi nove patike i za pason.
Po podacima stražilice cijena goriva Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, cijena osnovnog Euro Supera 95 na benzinskim postajama INE, Petrova, Kroduksa, Tifona i još nekih distributera od utorka je 11 kuna i 30 lipa. Promijenila se i cijena osnovnog euro dizela koji na većini postaja od danas stoji 12 kuna i 14 lipa. Uz osnovni Euro Super 95 i euro dizel od jutro su niže i cijene derivata s dodatnim multifunkcionalnim aditivima i takozvanim premium gorivima. Najviša cijena goriva u Hrvatskoj bila je ovoga lipnja kada smo litru benzina plaćali 13 kuna i 50 lipa, dok smo litru dizela plaćali 13 kuna i 8 lipa. Ovo smanjenje cijena naftnih derivata svakako je osjetno olakšanje za budžet građana koji se i dalje nadaju nastavku trenda smanjenja naftnih derivata. Sezona požara u Hrvatskoj u punom je zamahu, stoga ne čudi izrazito visoki stupanj pripravnosti koji se osjeti kod vatrogasaca. A mi smo skoknuli do naših splitskih vatrogasaca provjeriti što nam oni kažu. Zbog toplinskog vala, indeks opasnosti od požara u Hrvatskoj je visok, osobito na području priobalja, gdje je i vrlo visok, što dokazuju svakodnevni požari otvorenog prostora te je Hrvatska vatrogasna zajednica pozvala na oprez. Vatrogasci pozivaju sve vatrogasne zajednice priobalja da povećaju prisutnost postrojbi na terenu, povećanjem broja protupožarnih ophodnji kao i na pojačano motrenje na području djelovanja. Nedostatak kiše svakako uzrokuje velike požare, kojih na području grada Splita za sada nije bilo. Mi smo svejedno odlučili porazgovarati sa zapovjednikom javno-vatrogasne postrojbe grada Splita, gospodinom Marije Mikasem. Evo, gospodine Mikas, s čim bi mogli krenuti? Možda najbolje da krenemo s tim. Poruka ljudima u ovom trenucima, velike su vrućine, što im preporučujete? Pa dobro, evo nas recimo na vrhuncu neke požarne sezone, znači vidimo sami da dugo nema kiša, sve je suvo i neke opasnosti od požara je vrlo velika, pa ovaj puta apeliram na građane grada Splita i okolice i na njihove goste, pošto znamo da imamo sad ogroman broj turista, da stvarno se ponaša odgovorno, da ne bi došlo do nekih požara, nažalost, koji imamo u cijeloj Dalmaciji ove godine. Što se tiče same vaše postrojbe, koliko ste zadovoljni razinom opremljenosti, ili vam nedostaje nešto? Pa nije, znači vatrogasna postrojba grada Splita, kao i ostala društva koja djeluju na području grada, znači to su nam Slatine, imamo Slatinama DVD, imamo žurnovnice Split, su stvarno opremljeni i sa ljudstvima i sa opremom, stvarno tu ne možemo reći da nam nešto fali. Stvarno držimo jedan dobar nivo i nadam se da će tako nastaviti. Nekakav apel mladima ili poziv mladima, kolika je zainteresiranost mladih danas da se priključuju vatrogasnim društvima? Pa dobro, mladi se uglavnom priključuju vatrogasnim društvima, to je kao prvo jedan, recimo i tradicija, znači ako je otac vatrogasima ili dida već bija, onda se mladi priključuju, ali mogu se priključiti koje god ima interesa u naša dobrovoljna društva, gdje će oni od malih koraka već ući nešto u vatrogastvu. Evo, nekada smo imali u Slatinama takmičenje, bilo 350 dice na igralištu koje se zvodili vatrogasne neke svoje igre, tako. I kroz taj način se nastoji privući što više tih dobrovoljaca u našu vatrogasnu strukturu. Dakle, spomenuli ste edukacije koje postoje na način na koji se pokušavaju privući veći broj članova. Smatrate li da bi trebalo raditi malo više po tom pitanju ili možda u školskom sustavu educirati ljude osnovnim ponašanjima? Pa dobro, evo, mi na području grada Splita radimo vježbe evakuacije svim osnovnim i srednjim školama. Znači, jedna mi kroz te vježbe nastojimo već od male nogu, znači to je ono, evakuacija, sigurna, pobrijavanje ljudi, kako se ponašati i nastavimo kroz to već te ljude i biti djecu koje sutra postane ljudi, da steknu neki dojam što je to protupožarna zaštita. Što bude veća svijest i odgovornije ponašanje, to naravno imamo manje posla. Znači taj preventivni dio se u Splitu dosta dobro i odrađuje. Hvala vam na razgovoru. Eto, hvala vama i srdačan pozdrav. Vatrogasci podsjećaju i na zabranu spaljivanja, osobito za vjetrovita vremena, korištenje roštilja u prirodi te bacanje opušaka, kao i bilo kakvo drugo neodgovorno ponašanje koje može biti uzrok požara, ali i apeliraju na sve da svojim ponašanjem smanje mogućnost izbijanja požara na minimum, jer je protupožarna kultura odgovornost svakog pojedinca. Ne dopustimo da prizori vatrene stihije koje vidimo u susjednim zemljama postanu i naša svakodnevnica, poručuju nam vatrogasci. Sezona je u punom jeku, a brojem gostiju zadovoljni su dakako i u susjednom Solinu. O nadolazećim kulturnim manifestacijama, ali i turističkim brojkama, više nam je rekla Jelena Stupalo, direktorica turističke zajednice grada Solina.
Jelena, evo bogat program Solinskog kulturnog ljeta, neke manifestacije u organizaciji turističke zajednice grada Solina. Prošlog smo vikenda imali sajam antike, ovog vikenda gastronomska večer u kućinama. Pa točno, evo, nakon uspješno završene manifestacije Romantika u Saloni, očekuje nas gastronomska manifestacija Kod Toča u kućinama koju realiziramo u suradnji s gradom Solinom, mjesnim odborom Kućine i bratovštinom Svetog Luke iz Kućina, gdje će naši posjetitelji moći uživati u mjesnim delicijama i nastupu Kristijana Ordulja, dakle ulaz je besplatan, samo događanje će se održati u blizini crkve, dakle u centru mjesta. Riječ je o manifestaciji koju smo evo morali pauzirati baš kao i ostale gastronomske večeri posljednje dvije godine zbog pandemije, a zapravo je realiziramo sa ciljem da pružimo našim gostima smještajnim objektima, naravno i našim sugrađanima, jedan zanimljiv sadržaj u toku njihovog boravka u Solinu. Nakon toga nas očekuje 26.8. s početkom u 20 sati manifestacije Solinskog lonca, što su jeli naši stari, gdje ćemo proslaviti 10 godina napokon te manifestacije, budući smo je također pauzirali, gdje ćemo uživati zapravo u tradicionalnim jelima, ugostit ćemo naše goste svirovske prkačijade, kao i 2019. godine, a naravno bit će tu i zanimljiv kulturno-glazbeni program i sve ispred Gašpine mlinice iz 18. stoljeća. Ja vjerujem da je to jedno zaista izvanredno iskustvo, a s time ćemo zapravo završiti ovaj program Solinskog ljetnog džira u organizaciji turističke zajednice grada Solina. Nakon toga nas očekuje 22. do 25.9. Međunarodni festival karikatura, potom mjesec Marijanskih događanja u listopadu, a onda nastavljamo naravno s pripremom adventskih događanja. Koliko su se ljudi zaželjeli takvih manifestacija s obzirom da ih dvije godine nije bilo? Pa moram reći da zaista je odaziv odličan na sve, kako gastronomske večeri, posebno me iznenadilo i Noć gladijatora koju smo morali pauzirati dvije godine jer predviđa veliki broj ljudi. Bilo je preko 1500 ljudi, zaista jedan spektakl u amfiteatru, znači da su ljudi se zaista zaželjeli događanja, bilo je jako puno i stranaca što me izuzetno veseli jer to je nama naravno naš primarni cilj da privučemo goste iz naših i smještajnih objekata u Solinu i okolici. Tako da evo reakcije su odlične i to nam je dodatan poticaj da dalje razvijamo zanimljive kulturno-turističke i proizvode i manifestacije. Kakva je situacija s turistima u Solinu? Jeste li nadmašili rekordnu 2019? Pa možemo reći da smo u prvih 7 mjeseci ove godine postigli u odnosu na prošlu godinu 80% dolascima, porast i 89% noćenjima, a kad gledamo 2019. godinu na razini 7 mjeseci smo stvarili 93% u noćenjima 2019. godine, koja je bila rekordna. Osim toga, u prvih evo 9 dana kolovoza također je ostvarenje 93% istog perioda 2019. Tako da možemo biti uistinu zadovoljni. Znači, u kolovozu smo čak nadmašili 2019. godinu za nekakvih 8%. Naravno, sad je, odnosno, pardon, u srpnju, a u kolovoz je zapravo tek krenuo, tako da ćemo vidjeti kako će se on realizirati do kraja. Ali uistinu, generalno govoreći, su nam odlične brojke i nekakvi dobri trendovi da imamo više individualnih gostiju koji više troši u destinaciji, da imamo veći broj dana boravka gosti u destinaciji, znači sad je to 4 dana, prije je bilo 2 dana, da nam se promijenila su nam se tržišta, prije je bilo azijatsko tržišta, sad je nekakav miks njemačkog, skandinavskog tržišta, nizozemske, Velike Britanije, tako da evo, ti trendovi se mijenjaju, sve više je prisutno last minute rezervacija, pa je teško davati i procjene, ali ja vjerujem sa zapravo trudom naših smještajnih objekata, jer ovo su njihovi rezultati i sa našim ulaganjem u manifestacije, u proizvode, u suradnji naravno sa svim dionicima od grada Solina do ostalih partnera, da zapravo Solin može postati ono što i želi, međunarodno prepoznatljiva destinacija kulturnog turizma. Vidimo da se struktura gostiju mijenja, trendovi se mijenjaju, zašto je to tako? Pa naravno, trendovi općenito na tržištu postoje različiti vrsti trendova, naravno od tehnoloških trendova do nekakvih ekoloških trendova, socioloških, tako da svi ti trendovi utječu na nekakav profil turista, na njihovo ponašanje, na njihove odluke u putovanju, tako da svaka destinacija se tome treba i prilagođavati. Vidjeli smo u pandemiji, kada je bio i lockdown, da zapravo nismo mogli fizički doći u destinaciju, ali zato su onda došle do izražaja određene tehnologije s kojima smo privlačili i dali im nekako putovanje u destinaciju bez da fizički dođu u destinaciju. Na taj način smo ih nekako motivirali da kada prođe pandemija da se odluče na dolazak u destinaciju, pa je bilo i virtualnih tura kroz muzeje. Znači, definitivno turizam je takav da se mora prilagođavati trendovima i da moramo pratiti trendove mi koji radimo i koji upravljamo destinacijom.
osjetljiv i prilagodljiv. Kakva je situacija sa post sezonom, sa bookingom za 9. mjesec? Znamo zapravo da neki veći gradovi poput Splita imaju malo problema sa bookingom za 9. mjesec. Pa to je ono što sam govorila malo prije, zapravo problem je što su sve last minute rezervacije, tako da je zapravo teško dati konkretne procjene, ali ja vjerujem s obzirom na ogroman interes za Hrvatsku općenito i za Srednju Dalmaciju da će rezultati biti više nego dobri i znači usporedno. Naravno, svi se uspoređujemo sa 2019. godinom, ali ne znam koliko u nekim stvarima je dostižna, ali možda ona i ne mora biti referentna i puno toga se promijenilo zadnje dvije godine. Ali u svakom slučaju, zbog tih last minute odluka o putovanju je teško dati neke konkretne procjene bookinga, ali kažem s obzirom na uloženi trud i smještajnih objekata i promocije i sve ukupno turističke ponude, ja vjerujem da rezultat do kraja godine neće izostati. Više ćemo znati do kraja godine. Jelena, hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Putovati svijetom i istraživati, a pritom raditi. Zvuči zanimljivo, zar ne? Upravo time se bave digitalni nomadi. No tko su zapravo digitalni nomadi? Split se sve više uključuje u globalni trend ugošćavanja digitalnih nomada. Je li Hrvatska spremna za digitalno nomadstvo? Tko su zapravo digitalni nomadi i čime se oni bave? Definicija je više, no prava srž je da su to osobe u radnom odnosu koje putuju i istražuju druge zemlje. U Hrvatskoj ih je sve više, pa tako i u Splitu. Digitalnog nomada koji je prije nekoliko mjeseci stigao u Hrvatsku posjetili smo u jednom od najvećih splitskih coworking ureda. Dolazim iz Švedske i digitalni sam nomad. U Hrvatskoj zajedno sa svojom djevojkom živim već nekoliko mjeseci. Bio sam naravno i u drugim zemljama, no evo trenutno sam tu. Jako mi se sviđa ovdje i posjetio sam i susjedne gradove. Ovdje smo otprilike 6 mjeseci i odlučili smo ostati još nekoliko mjeseci. Bili smo na Hvaru, u Trogiru, Makarskoj. Posjetili smo i susjednu Bosnu i Hercegovinu te Italiju jer su blizu. A jedan od nekoliko coworking ureda u kojem smo susreli i ovog simpatičnog Šveđanina, posjetili smo povodom Međunarodnog dana coworking ureda i saznali što je to točno coworking ured, kojeg iz dana u dan posjećuje sve više digitalnih nomada. Eto, ideja je došla iz inicijative digitalnih nomad viza ovdje i onda je ta ideja došla, ajmo mi u našoj domovini šta radi, tako kako smo mi goli vanka u Njemačkoj, u Hamburgu i isto radimo za takav projekat i gledali smo malo naše tržište, potrebu, pandemija je pokazala da se radi remote, da se danas sve može raditi preko kompjutera od bilo gdje i tako smo mi došli za Split i vidjeli da nema toliko ponude i mislimo da je dobra ponuda i potrebna i za infrastrukturu Splita na kraju. Ljudi pristižu iz svih zemalja svijeta. Imamo stvarno, smo imali već gosti, imamo čvrste firme koje su ovdje došli u Hrvatsku, u Split da se razvijaju i tako kako ovdje ima mladih talenta nać i onda ih iz Švicarske, iz Češke, ozbiljne firme od vanka, iz Ukrajina, a pojedinac dolazu od stvarno već cijelog globusa. Imali smo ovdje firme iz Njemačke koje su došli 3-4 dana raditi, odraditi kao neki team building i na večer su se družili i mi smo njima pomagali onda i naći smještaj i koji bi događaj želili i tako da mislimo da smo mi jedan dio te infrastrukture koje je stvarno bitno i potrebno u budućnosti. Kolika je potreba za ovakvim prostorima objašnjava nam i sam Jozef. Za mene je jako bitno da mogu odvojiti dom od prostora u kojem radim, pogotovo što kod mene ponekad radni dan traje jako dugo. Međutim, ako se bavite primjerice programiranje poput nekolicine mojih prijatelja, onda je okej raditi od doma. Oni vole udobnost svog doma, a i tamo drže svu svoju opremu. A mi se isto razumimo kao neka networking platforma. Želili bi da ljude spajamo iz svih različitih branža, tržišta, tako da ovdje pravimo, već smo imali manje i veće događaje, panele, tako da mi želimo svaki mjesec imati manji i veći događaj gdje se ljudi druže, kao naši memberi, članovi, a ovi koji su zanimani doći u Split,
koji ovdje dobijaju informacije, tako kako smo mi dobivali od nekih zajednica gdje smo se sad uključili, i tako je najlakše doći na tržište, upoznavati ljude i ko će ti moći pomoći u jednom momentu. Iako mu se Hrvatska sviđa, za svoje drugo putovanje ipak će izabrati neku drugu zemlju, no samo zbog činjenice što jako voli istraživati druge zemlje. Volim istraživati nove zemlje. Jako mi se sviđa ovdje, no pretpostavljam da ću za nekoliko mjeseci ići negdje drugdje. Upravo zbog mog istraživačkog duha. Hrvatska se našla unutar prvih 10 zemalja u svijetu koje upravo digitalnim nomadima omogućuje stjecanje jednogodišnje boravišne dozvole. To su u Hrvatskoj za sad najviše iskoristili Amerikanci i Britanci, koji najčešće prakticiraju digitalno nomadstvo. Međutim, prijave pristižu s raznih strana svijeta. Na 12. po redu sinjskom sajmu sela svoje proizvode izložilo je više od 25 izlagača. Sajam se održao od 5. do 8. kolovoza. Na trgu doktora Franje Tuđmana od 5. do 7. kolovoza uspješno je održan 12. sinjski sajam sela u organizaciji Turističke zajednice grada Sinja uz potporu grada Sinja i Laga Cetinske krajine kroz projekt Dinara Back to Life. Na njemu je sudjelovalo više od 25 izlagača iz Cetinske krajine, Kaštela, Marine, Splita, Vrgorca i Zagorja, koji su predstavili svoje proizvode od ukrasa i rukotvorina do gurmanskih delicija i proizvoda našeg sela i otoka. A predstavljeni su i autohtoni stari zanati poput izrade narodnih noćni, opanaka, peka, bakri, vrtnog alata i drugih rukotvorina od drveta izrađenih na tradicionalan način, ne kolekcionarske zbirke. U zabavnom dijelu programa nastupile su sinjske mažoretkinje koje su svojim nastupima, koreografijom i pojavom uveličavaju svaku manifestaciju na kojoj sudjeluju. Posjetitelji sajma imali su prigodu popratiti nastupe vjernih čuvara naše tradicije i naših običaja kroz napjeve i plesove Dalmatinske zagore, a isti se nalaze na popisu nematerijalne kulturne baštine Republike Hrvatske. To su Udruga za očuvanje baštine Cetinskog kraja, Udvrilo Obrovac Sinj, Udruga Reraša i Guslara iz Otoka, Kud Krenica Gala, Kud Cetina, Kud Glavice, kao i Kud Dicmo, koji su nastupali s tradicionalnom rerom, sinjskim kolom i završnim vrličkim kolom iz opere Eros onoga svijeta. Posjetitelji su sudjelovali i u zanimljivim edukativnim radionicama. Tako su imali prilike upoznati se s tradicijskim lončarstvom ručkog kola iz Potravlja, kroz izradu glinenog posuđa, pod vješnim rukama majstora Ivana Knezovića. Ovaj tradicijski zanat Ministarstvo kulture nominiralo je za UNESCO-vu zaštitu, a turistička zajednica pod pokroviteljstvom ministarstva svake godine organizira dobro posjećene edukativne radionice. Zatim mogli su sudjelovati u prezentaciji zaboravljene vještine izrade opanaka, jedine obuće koju su poznavali naši stari i koja im je vjerno i dugo služila u svim aktivnostima, ali i u tkalačkog umijeća i pletenja košara od šiblja u radionici Lilje Vojković. Svi posjetitelji sajma mogli su besplatno sudjelovati u svim radionicama i degustirati naše gastronomske poslastice, sinjske uštipke koje su za njih pripremali članovi udruge Stari zanati, kao i sinjske medenjake koje je pripremila Ankica Župić po izbornoj sinjskoj recepturi. Policijska uprava Splitsko-dalmatinska sutra će provoditi ciljanu preventivno-represivnu akciju usmjerenu na suzbijanje prometnih nesreća i prekršaja koje uzrokuju vozači mopeda i motocikla. Sutra u srijedu u vremenu od 8 do 12 sati na području policijske uprave Splitsko-dalmatinske provodit će se ciljana preventivno-represivna akcija usmjerena na suzbijanje prometnih nesreća i prekršaja koje uzrokuju vozači mopeda i motocikala. Akcija je usmjerena na sprječavanje i sankcioniranje najtežih prekršaja, posebno prekršaja prekoračenja brzine, vožnje pod utjecajem alkohola i droga, korištenje mobilnog telefona, nepropisna pretjecanja, upravljanje vozilom prije stjecanja prava i pod zabranom, upravljanje neregistriranim i tehnički neispravnim vozilima, te posebno prema ponavljačima teških prometnih prekršaja, recidivistima. Pozivamo sve sudionike u prometu da poštuju prometne propise, nose zaštitne kacige i posebno ograničenja brzine, da ne upravljaju vozilom ako su pod utjecajem alkohola ili droga,
da ne koriste mobilne telefone tijekom vožnje, a također i vozače osobnih i teretnih vozila da svojom vožnjom ne ugrožavaju upravo vozače mopeda i motocikala, kako bi odgovornim ponašanjem zajedno doprinijeli sigurnosti u prometu. Istaknuli su iz policijske uprave Splitsko-dalmatinske. U sklopu 27. Solinskog kulturnog ljeta proteklog se tjedna u manastirinama održala veličanstvena opera Ivana Orleanska. Operom Ivana Orleanska, Petra Iljića Čajkovskog, a u izvedbi Dagmar Drexlerove, Borisa Beusa, Margarete Klobučar, Ina Klasane, Manuela Tomljenovića i Petre Cik, Solinjani su istinski uživali u još jednoj manifestaciji Solinskog kulturnog ljeta. Večerašnja tema je stvarno izvanredna i specijalna u tom smislu što se radi o Ivani Orleanskoj, koja je bila vrlo bitna žena u povijesti zapravo čitavog čovječanstva. I moja je izuzetna čast što je mogu danas tumačiti našim gledateljima. Kojim riječima? Pa ja tumačim dvije uloge, arhijepiskopa i Rionela, a Ivana Orleanska je malo onako tema koja je vrlo osjetljiva općenito. Može ga se svrstati uvijek u svako vrijeme. I upravo to što kažete, osjetljiva tema, na koji će način ona biti predstavljena večeras, na koji način će se Solinjanima približiti? Na koji način? Pa na jedan, ajmo reći, tragičan način. Eto. Nakon dvogodišnje pauze, povratak na scenu izvođačima je itekako emotivan. Moram priznati da smo jako željni. I kad sam imala prvi put mogućnost pjevati nakon korone, mislim nakon čitave te pandemije, kad smo bili zatvoreni, imala sam suze u očima. Jer taj trenutak kad ste ispred ljudi, to ne možete ničime zamijeniti. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav. Danas u unutrašnjosti umjereno do pretežno oblačno, na Jadranu barem djelomice sunčano, a uglavnom poslije podne u Dalmaciji mogućnost lokalnih pljuskova. Tijekom dana izmjerene su sljedeće temperature. Split 32, Kaštela 32, Metković 34, Makarska 32, Omiš 33, Hvar 30, Supetar 33, Vis 29, Trogir 33, Sinj 34, Vrgorac 31, Zagreb 29. Prognoza za sutra. Pretežno sunčano, unutrašnjosti povremeno umjerena na oblaka, a popodne su uglavnom unutrašnjosti Dalmacije lokalno mogući pljuskovi. Na Jadranu slaba i umjerena bura. Prognoza za sljedeća tri dana. Većinom sunčano, osobito na Jadranu. U srijedu u noći i ujutro povećana vjerojatnost za malo kiše na istoku, a za lokalne popodnevne pljuskove na jugu Dalmacije posebice u zaobalju. Na Jadranu u srijedu još bura, u prvom dijelu dana podnove lebita na udare jaka i olujna. Očekivane temperature zraka. U srijedu jutarnja 23, dnevna 32. U četvrtak jutarnja 22, dnevna 31, a u petak jutarnja 20, dok će dnevna biti 30 celzijevih stupnjeva. Prognoza za sljedećih 7 dana. Temperatura zraka u unutrašnjosti bez veće promjene. Na Jadranu će vrućina popustiti.
Vitorija Gimarajš i Hajduk će drugu utakmicu trećeg pretkola konferencijske lige igrati u srijedu 10. kolovoza s početkom u 18 sati po hrvatskom vremenu. U Portugal su otputovala 23 igrača, a među njima nema Nikole Kalinića. On je i dalje u fazi oporavka nakon loma prsta desne noge. Uz Kalinića nema ni talijanskog veznjaka Marka Fossatija kojeg već neko vrijeme muči zadnja loža. Ali u odnosu na poljudski susret, trener Dambrauskas na raspolaganju će imati stopera Tonija Borevkovića, koji ovog ljeta stigao upravo iz Vitorije. A prvu utakmicu morao je propustiti zbog suspenzije koju je zaradio u prethodnom europskom susretu nastupajući za portugalsku momčad.